što ne znači da su loši, ali su politički, za sve ono što radim. Jučer je, neću reći odbačena, ali nije prihvaćena jedna inicijativa Socijaldemokratske partije Hrvatske u saborskom odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav, a tiče se inicijative za nezastarijevanje određenih kaznenih djela. Pa ću ja sada, s obzirom da to jučer nisam čuo u elektroničkim medijima, točno reći kako zvuči tih 8 riječi, pa ako se prenese da građani čuju, dakle, zvuče da nema zastare kaznenih djela teškog ubojstva počinjenih iz političkih pobuda. To je 8 riječi. Nije prošlo prvi puta. Ima otprilike 8 tjedana do sredine 9. mjeseca kada se nastavlja sabor. Pa eto, preko ljeta svaki tjedan jedna riječ i možda na kraju onima kojima je to bilo prebrzo ili prenaglo shvate. Dakle, kaznena djela teškog ubojstva počinjena iz političke pobude 8 riječi zajedno sa imenicima, glagolima, veznicima i priloškim oznakama. To je ono što predlaže SDP. Koliko sam shvatio ili koliko znam, dakle, nije da se prebrojavamo, ali predsjednik Republike se, koji doduše ne sudjeluje u tom procesu, slaže s takvom definicijom jer ona obuhvaća zaista sve. Dakle, sve. Katolička crkva po definiciji mora biti za to. HDZ isto ne može biti protiv toga. A neki među našim partnerima, kojima je to možda bilo malo prebrzo, ali su imali pravo i mogućnost reći da trebaju još vremena da se ne slažu, imaju također 8 tjedana. U tih 8 tjedana će valjda biti sve jasno. Jer onaj tko želi da se u Hrvatskoj suočimo sa nekim teretima prošlosti, će biti za to. Onaj tko ne želi, će to podnesti po tepih ili dati Njemcima, Austrijancima i Španjolcima u nadi da se oko toga neće dići previše prašenja. Mi nemamo tih problema, tako? Nitko od nas. Rekao sam, dakle, ako želite i ako žele istinu, dobit će istinu. Neke države su više desetaka puta mijenjale svoj ustav, zapadnoevropske države, Savezna Republika Njemačka nakon 49. Svaki puta, ne biste vjerovali, iz političkih razloga. Ne iz božanskih, iz političkih razloga. Nema drugih razloga za promjenu ustava. Pa i ad hoc, dakle sutra, ako treba da bi se određena vrijednost istaknula ili zaštitila. I jedino me zanima jesi li za ili si protiv. I ako si protiv, reci mi zašto. Razlog da se Ustav ne smije prečesto mijenjati nije razlog. Nije razlog. U Saboru sjede ljudi koji su više puta dizali ruku za više struke izmjene Ustava. Razlozi, uvijek politički. Izmjene Ustava zadnji puta kod ulaska u Europsku uniju. Politički razlog. Nema drugog. Politička odluka, suverena, političkog naroda, da se uđe u Europsku uniju. Koji je to razlog nego politički? U ovom našem slučaju, politički razlog da se kaznena djela teških ubojstava, o kojima mi u stvari kao politička stranka nismo ni razmišljali. To nam uopće nije bilo u fokusu, niti u periferiji političke rasprave, ali da se ta kaznena djela riješe. Kad je već netko na tome inzistirao. Dobro je da je, ali ne u Njemačkoj. Tu među nama, Hrvatima, političkim Hrvatima. Prema tome, 8 tjedana, 8 riječi. U novi razred s novim knjigama. Druga tema, monetizacija. Dakle, imamo autoceste, one su naše. Doduše, malo više pripadaju bankama nego nama, kao i većina vaših stanova i kuća, ili barem mnoge. Ali tu su, nekretnine su i ne mogu otići odavde. E sad, možemo se praviti da nemamo dugove skupih kredita, naročito iz vremena HDZ-a, i da ih nitko neće nikada morati vraćati. Ili se možemo, kao odgovorni ljudi i političari, suočiti s time da u godinama koje dolaze promet autocesta ni približno ne jamči povrat tih rata kredita. I da banke na to neće zažmiriti. Dakle, netko je za to odgovoran. Netko koji je farbao tunele jedan put, drugi put, koji je obećavao besplatan prolaz kroz tunele itd. Sve dođe na naplatu na kraju. Da bi ljudima bilo jasno što je to monetizacija, odnosno koncesija, neka pogledaju po Europi, u mnogim državama, a ne u svim. Neka pogledaju u Francusku, Italiju, Španjolsku, Portugal.
za početak. Pa će vidjeti šta je. Neka pogledaju u Hrvatskoj Istru. Dakle, kako sustav funkcionira u Istri, gdje nema hrvatskih autocesta, nego gdje je jedan međunarodni koncesionar, protiv kojega je u početku bilo dosta prigovora, ali to je bilo davno. To je bilo jako davno, više se ne sjećamo tih prigovora. Zvone u daljini kao prigovori protiv objave registra branitelja, sjećate se toga. Nekako su zaboravili na to. Dakle, time se također plašilo ljude. Stvar funkcionira dobro, jer je dobro ugovorno riješeno. I danas u Istri nitko nije protiv toga. Dakle, imamo alternativu. Ili se praviti da problema nema, ići prema bankrotu cijelog sustava autocesta, ili probati sklopiti precizan ugovor s onima koji mogu doći do jeftinijeg novca nego Hrvatska država. I u tome sva bit ove priče. Hrvatska država se zadužuje po određenoj kamatnoj stopi koja u ovom trenutku je niža nego prije dvije godine ili godinu i pol dana kad smo došli na vlast. Dakle, manje je nepovoljna, a ima onih koji do novca mogu još jeftinije. I u tome je njihova računica. Dakle, to je model koji bi trebao biti dobar i jednima i drugima. Da je idealan? Nije. Idealno bi bilo da je sve naše i da nema cestarina, kao u Njemačkoj. Ali nije. Prema tome, tražimo model koji je održiv. Autoceste ostaju u Hrvatskoj. Cestarina se precizno regulira ugovorom. O odnosima između koncesionara i države Hrvatske. U kojoj je nemoguće da koncesionar radi ono što ga je volja. Kao što vidimo u Istri. I u svim drugim državama Europe u kojima postoji sustav koncesije. To je među ostalim bilo i u famoznom planu gospodarskog oporavka stranke koja je 2011. uvjerljivo izgubila izbore. Upravo to. Dakle, taj model. Kao da se nikada nije dogodilo, kao da se nikada to nije predlagalo. Dakle, kad jednom sagradite nekretninu, kad uđe u vaše prostorne planove, onda je nitko iz tog prostora više ne može izbaciti. To su hrvatske autoceste danas i bit će uvijek u onoj mjeri u kojoj su na hrvatskom tlu i u hrvatskim prostornim planovima. I u onoj mjeri u kojoj se promet po njima odvija prema hrvatskim zakonima. A ta mjera je 100%. U pogledu financiranja, tu stvari stoje drukčije. Kao što mnogi od nas imaju kredite i žive u stanovima i kućama koji su im financirale banke, ali dok uredno servisiraju kredite, nitko ih iz tih stanova ne može teoretski maknuti, slično vrijedi i za druge nekretnine. I tu odluku moramo donijeti. Ako takozvana javnost, takozvana stručna javnost, opozicija, budu uporno protiv toga, ako budu prijetili referendumom još jednim, možemo se mi povući. Ali onda će oni vraćati kredite koji su podijeli. Dakle, to su stvari koje hrvatska javnost, hrvatski ljudi moraju znati. O tome ministar financija govori svaki dan, o tome ću govoriti ja kad bude potrebno, o tome govorite svi vi. Dakle, nikakve rasprodaje tu nema. I svakome tko manipulira, jer ima i ljudi koji zaista možda ne znaju ili su naprosto povjerovali toj priči, ali ima i manipulatora, pokažite kako to izgleda preko učke. Nije savršeno, ali je stabilno, predvidivo je, regulirano je. Cesta se gradi, napreduje i za neko vrijeme će biti kompletno umrežena cijela Istra u sustavu autocesta. Ima li netko danas nešto protiv toga? Nema. Jer imao prije 10 godina, stalno prema potrebi, prema politici dana ili jutra, se galamilo protiv toga. Sada to svima odgovara. Prema tome ja ne kažem da je to ultimativno rješenje, da druge nema, ali ja u ovom trenutku i mi druge ne vidimo. Alternativa su velike financijske nevolje. Kao što ne vidim alternativu promjeni Ustava, odnosno dopuni Ustava sa ovih 8 riječi, u izmjenama zakona. Jer to se zakonom mijenjati ne može. Zastara se zakonom ukidati ne može. Samo Ustavom. I onaj tko zna drugo ili ko ima drukčiju ideju ili prijedlog, bez ironije, dobrodošao je. Pa ćemo to riješiti zakonom. Mi ne bismo nikada mijenjali Ustav, da to možemo učiniti promjenom zakona za koji treba puno manje podrške i puno manje glasova. Pa tak baš naivni nismo. Dakle, iz vrlo jasnih ustavno-pravnih razloga mi moramo ići na promjenu Ustava. Ako želimo postići politički cilj, a politički cilj je da određena najteža kaznena djela ne idu u zastaru. To je društvena vrijednost za nas. Za one koji su protiv toga,
to očito nije društvena vrijednost. Ako imaju proceduralne prigovore, u redu, imali su priliku glasati protiv, stvar nije prošla u prvom koraku, evo nas opet u 9. mjesecu, nakon 8 tjedana. A sada, kolegice i kolege, idemo razgovarati o lokalnim izborima nakon mjeseci i pol dana i onome što trebamo učiniti da Hrvatska za godinu, dvije dana više ne razgovara o ovakvim stvarima. Što se nas tiče, ne bismo ni danas. Ali moramo jer to je politika. Hvala.